Dobar dan. Hvala što ste došli na preskonferenciju neformalne inicijative zastupnica u Hrvatskom saboru. Dopustite da uvodno samo podsjetim kako se ovdje ne radi o bilo kakvom stranačkom okupljanju, nego o jednoj zajedničkoj akciji koja nadilazi sve naše razlike u svjetonazorima i u programima. Bavimo se onim pitanjima koje su od vitalnog interesa i važnosti za čitavo društvo s posebnim naglaskom na prava, pravni položaj i probleme žena, djece i ostalih ugroženih skupina. Što se tiče današnje teme ove preskonferencije koja govori o sporosti i neučinkovitosti pravosuđa u zaštiti prava djece, istaknula bih da je država pravna u onom smislu i u onoj mjeri u kojoj je pouzdana da će pružiti pravnu zaštitu onima koje je to potrebno. A socijalna je u onoj mjeri u kojima životno vodi računa o potrebama najugroženijih društvenih skupina. Kroz naš rad svaka od nas pojedinačno zaprimila je čitav niz pritužbi koje se odnose na rad pravosuđa u situacijama kada postoji nasilje u obitelji, koje se vrlo često ne akceptira na odgovarajući način u brakorazvodnim i drugim situacijama. Pored navedenog, naše pravosuđe je vrlo sporo, kao da se ne radi o životnim situacijama u kojima svaki dan može biti koban ili za nekog presudan. Ovim putem želimo poslati poruku i poziv zapravo svim onima koji rade u sustavu pravosuđa da ne čekajući bilo kakvu veliku pravosudnu reformu ili izmjene procesnih zakona pokažu veći senzibilitet u odnosu na konkretan predmet u kojem rade, što znači da ga u masi različitih sporova kojeg vode stave na neki način na prvo mjesto, jer se ovdje doista radi o ljudskim sudbinama. Govorimo to u odnosu na sve razine i na sva različita državna tijela, pa tako i na sam Ustavni sud, s obzirom da smo imali jedan slučaj u kojem se radilo o kaznenom postupku sa međunarodnim elementom koji je povezan i sa ovršnim postupkom nad samim djetetom. Mi smo uočili da ovdje postoje i ozbiljni pravni problemi koji su nižim instancama sudova promaknuli. Očekivali smo od Ustavnog suda da te nepravilnosti uoči. No, niti nakon našeg apela i niti nakon 5 ponovljenih požurnica, naš Ustavni sud se nije udostojao da ovaj predmet primi u rad, što onda dovoljno govori o tome koliko naše društvo prepoznaje probleme koje bi trebalo prioritetno rješavati. Više o svemu reći će kolegica Sandra Benčić.